Prva svijeća zapaljena je i u općini Garčin. Počela je čarolija adventa. Prošle godine smo napravili prvi puta advent, ali koji je trajao 4 subote. Znači, sjeli smo poslije toga i proanalizirali što je bilo dobro, gdje smo imali propust, odnosno što smo mogli poboljšati, i tako da smo se pripremili za ovaj advent koji je večeras krenuo i mi smo izuzetno zadovoljni. Evo, i broj ljudi je sigurno veći nego prošle godine. A evo, na osnovu tog iskustva, na osnovu sugestija koje su bile, od prošle godine malo smo uredili, znači želimo da onaj osnovni bit, to je obiteljsko druženje, znači djeca obitelji koja nama čine osnovicu svega toga adventskog druženja, predblagdanskoga, da imamo ovdje. I evo vidite koliko je djece, koliko je obitelji na paljenju prve svijeće. Ovo je druga godina i prekrasan je. Što se na svake godine, nadam se da će na godinu biti još bolji. Sve najbolje, evo. Super, sve je super. Kao i što vas najviše? Pa, organizacija od prošle godine, novi velečasni i tako. Kakva je atmosfera, ambijent? A čuj, prošle godine je bilo lijepo, ove godine je još ljepše. I ja mislim da će svake godine biti sve više. Fantastično. Druženje ovo, zajedništvo. Sve 4 subote posjetitelje Božićne bajke u Garčinu očekuje raznovrstan i bogat program. Pjevačke skupine, naravno još rukotvorine, žene, obitelji koje prave i proizvode ukrase za bor, za sve ovo adventsko vrijeme, božićno vrijeme, izlažu ovdje, tako da je stvarno jedna mala kućna radinost mještana sa cijele općine Garčin koji svoje izlažu svoje predmete i ljudi to mogu vidjeti. Imamo i delicija koje se spremaju, koje mirišu i zamirišavaju ovaj ovdje trg, i to nam je drago da se može kušati i vidjeti. Jel? U kućicama koje će krasiti centar možete pronaći razne rukotvorine i božićne ukrase, slatke i slane slastice, ali i kuhano vino. Mi danas imamo kuhano vino, crno i bijelo, i na putu su pogačice čokoladne, tako da će biti za svakoga nešto. Mislim, ovo je savršeno zaista, evo, prošle godine, ove godine još bolje, još u većem broju. Mislim da je fascinantno da jedno ovako malo mjesto može se okupiti i pripremiti nešto ovako predivno. Iz konjičkog kluba Ramarin, naš konjički sport i taj sport ujedno je svakako veliki dio Garčina, tako da smo sretni da možemo nas predstaviti na ovom adventu, i evo, pozivamo sve koji još nisu probali jaha da dođu i probaju, i zaista će evo uživati u tome. Pećemo lepenjice za dobrovoljni prilog za naš kut Garčin, Vjekoslav Klajić, i evo da se zabavimo malo i proveselimo. I ujedno radimo. Što kažete na atmosferu, ambijentu ove godine? Ajoj, super, super, ovo je druga godina, ne može biti bolje. Svake godine sve bolje i bolje. Odlično. Imamo svašta, imamo torbi, imamo meda, šibe, kolači u šalicama, imamo za ovi, za borove, imamo svašta. Dječja skupina Kuda Lovor je izradila razno razne detalje za kao božićne ukrase. Imamo to domaćeg meda, od nekih članova našeg kuda, kao i aronija, sok od aronije i tako, proizvoda naših OPG-ova koji su članovi kuda. Što kažete na ambijent i atmosferu ovdje na adventu? Pa, ove godine je bolje nego lani. Ovo je druga godina i privećujemo već nekakve promjene na bolje. Ove godine svakako najveću pažnju plijene sobovi i saonice, posebno onim najmlađima. Prošle godine kada smo napravili, htjeli smo nešto da bude i da bude za uspomenu, da se može slikati, znači svi koji žele mogu u lijepe saone od Djed Mraza ući i slikati se i ponijeti jednu uspomenu sa adventa u Garčinu. Načelnik je, kaže, zadovoljan stanjem na području općine, a događanja poput programa adventa samo je jedan od načina kako poboljšati život mještana.